Daj da odletimo, da odletimo. Slobodne ptice, orlovi, braćos, orlovi. Tamo gdje blista za oblakom gora, tamo gdje morski plavi prostor sja, tamo gdje šeta samo vjetar i ja. Orlovi, braćo moja, orlovi. Thank you.
Beču Ljermontov. Bila je lijepa kao mašta. Bila je lijepa kao mašta djeteta kojeg je zvijezda juga obasjela zorom. I tko će objasniti šta ljepota uopće znači? Punačke grudi, stas što se povija ili krupne oči. Ali povremeno sve to ljepotom ne možemo nazvati. Usta bez riječi poljubiti nećeš. Pogled bez vatre, bez mirisa cvijeće. A kunem se nebom da je divna bila. Drhtao sam, gorilo mi tijelo kad bih rukom dotaknuo čelo i uvojka me takla zlatna svila. Da pred njom padnem, ja sam spreman bio da joj dam sve i bolju i raj i život. Da tek mi jedan pogled da od onih što slasti mi otrov sam. Yeah.
Evo, dragi glazbenici, draga publiko, hvala vam lijepa na ove tri bajkovite večeri festivala pod otvorenim zvijezdama, a jedan mali dječak sa daleke zvijezde nam i sada poručuje. Samo se srce dobro vidi i bitno je očima nevidljivo. A sada bih pozvao gospodina Lovru Marušića, koji je najzaslužniji što se ova bajka, koja se zove Ostinato, događa u Mišu, da nam kaže par riječi. Eto, hvala vam lijepo. Evo, ovo su malo velike reči sa strane Petra, međutim, ja bih rekao da nije baš tako, ima puno mladih muzičara koji žele nešto organizirati u svojim gradovima, ali evo, ja sam dobio, nekako mi se posvećalo da, eto, ljudi koji su trenutno na vlasti u gradu Mišu, jednostavno su me podržali i zahvalan sam im na tome. I evo, mojim dragim kolegama, još jedan veliki plesat. Zahvalio bih se svim koji su bili prisutni u organizaciji, svima koji su predanjeni na bilo kakav način, na namanji. Evo, zaista, do sad sam navikao samo nastupati i ne imati problema sa rasvjetom, sa pozornicom, sa svim ostalim. Mislio sam da ću ih imati sada, pošto se bacam u organizaciju, međutim, nemam ih jer evo, to je Petar koji izbilja sjajno radi svoj posao i više od toga. I mislim da ova večer je bila prekrasna i zahvaljujem se mladoj glumici fantastično i Ivani i želim joj sve najbolje u njezinoj karijeri i eto, hvala što si doprinijela i zaista eto vama svima i eto što više pozivam vas do godine i nadam se da će ova godina što brže proći i da će zapravo ovo je jedan fantastičan primjer kako smo u malom gradu napravili nešto zaista posebno, pogotovo u ovim uvjetima gdje je korona prisutna, u ovolikom velikom broju, mi je zaista velika čast da se vidjeti i hvala vam na ponosu.